Istočni dio Brčko distrikta sinoć je pogodilo snažno nevrijeme praćeno obilnim gradom te nanijelo znatnu materijalnu štetu na jesenjim i proljetnim usjevima. Predsjednik Udruženja poljoprivrednika Sava Brezovo Polje Selo kaže da u skorije vrijeme ne pamti ovako obilne padavine koje su ozbiljno ugrozile ratarske kulture. Ova kiša, ponavljam, ne godi za pšenicu, pšenica sada vlata, oprašuje se, kiša ubi. Nisu usevi. I za ostale kulture isto tako nije dobro. Kukuruz je onaj što je nikao žut u vlagi u vodi. Dosta poljoprivrednih proizvođača su posijali pred ovu kišu. Ako ovako nastavi, postoji mogućnost i prijetnja da će ta zrnka istrunuti u zemlji pa će doći do presijavanja. Inače smo teško posijali. Ukoliko kiša nastavi padati ovim intenzitetom, postoji prijetnja od truljenja sjemena i ponovnog presijavanja parcela. Dodatne troškove ratari teško mogu podnijeti jer je proizvodnja i onako na granici rentabilnosti. Da nesreća ne ide sama, tu je i led koji je dodatno oštetio usjeve. Pšenica, evo što je učinio danak led svoj, mi ne možemo tražiti, tako je i pravilo, ne možemo tražiti ništa od vlade Brčkog distrikta. Jedino poljoprivrednici koji su osigurali svoju pšenicu od kompanija mogu da odu da u svoje predstavništvo, da dovedu u komisiju, da vide pšenicu koliko je to šteta, koliko oni samo mogu procijeniti. Evo vidite kako je led pobio baš u mom području gdje ja živim. Za razliku od Brezovog polja, Ražljevo nije pokriveno protivgradnom zaštitom, pa je ovo područje pretrpjelo veću štetu. Grad na oranicama zatekli smo i po dolasku naše ekipe. Juče nas je i led zahvatio veličine, ne znamo, između 5 i 8 mm prečnika. I to nam je dosta doprinilo da nam uništi ove usjeve. Ne znamo ni mi sami šta ćemo. Niko nije ni osigurao ove usjeve od grada i od leda ni od poplava. Da li se to može osigurati od poplava? Ne znamo ni mi sami. Niko nam ne izlazi u susret da kaže deo ovako, deo onako. Sami su seljaci prepušteni sebi. Da li će moći da izdrže sav ovaj namet od nevremena i od svega? Ovdašnjim usjevima prijeti izljevanje crne rijeke iz korita, zašto bi, kako Simikić ističe, odjeljenje za poljoprivredu trebao da da odgovor i pobrine se za dio vodotoka od mosta Crne rijeke do vodenice u Ražljevu. Jučer je bilo nevrijeme, strahota sa ledom, znači sva je trava uništena, a i kuruz, ja mislim da neće ga biti ni 50% od onoga što je posijano. Prema tome, ja mislim da bi malo trebalo da se povede računa o vodotoku rijeke, da bi se trebalo korita rijeke da očiste, da bi taj protok vode mogao da brže otiđe. Osim oranica, štetu su pretrpjela i domaćinstva gdje je na mahove olujni vjetar čupao drveće i nosio krovove kuća. Iz ovih mjesnih zajednica kažu da ih niko od nadležnih nije posjetio, a po svemu sudeći mještane ovog kraja čeka neizvjesno ljeto s puno strepnje.